Vrijeme je za našu novu rubriku Istarski komunal. Prvi Maj Labin obavještava kako će mobilna reciklažna dvorišta u ponedjeljak i utorak biti postavljena u Tupljaku i to kod sportskog igrališta te u Svetoj Katarini kod novog vatrogasnog doma. Radno vrijeme je od 9 do 16 sati. Predaja otpada je besplatna, a građani mogu donijeti krupni otpad iz kućanstva, veće komade plastike i kartona, namještaj, kućanske uređaje, zrcala, staklo, žarulje, otpadna ulja, stare baterije, gume i sl. Iz usluge Pazin najavljuju kako će sljedećeg tjedna od 7. do 10. listopada mobilno reciklažno dvorište biti postavljeno na području općine Motovun i to na košarkaškom igralištu na kanalu. Radno vrijeme mobilnog reciklažnog dvorišta je ponedjeljkom i srijedom od 12 do 15 sati, utorkom i četvrtkom od 15 do 18 sati.